Pčela i pčelinji proizvodi su hrana i lijek, propolis, vosak, matična mliječ, upotrebljavaju se u farmaciji, ali rijetko ko govori da li i pčelinji otrov ima ljekovita svojstva. Što se tiče liječenja pčelinjim ubodom, inače pčelinjim proizvodima, to je također staro hiljadama godina. Princip liječenja pčelinjim ubodom je najčešće se primjenjuje za bolne sindrome, znači reumu, išijas, polineuropatije, poliartritise i tako dalje. Niko se u Bosni i Hercegovini ne bavi proizvodnjom pčelinjeg otrova. Vrlo interesantan način je i apipunkture, odnosno liječenje pčelinjim ubodima. Moj komšija ima problema sa išijalgijom i sa bolovima u dijelu ruku, s obzirom da je i lomio i iščahnute mu ruke, odnosno ima problema i sa kičmenim stubom. Pa ćemo malo aplicirati na bolna mjesta radi prokrvljenosti prije svega, a i radi smanjenja bolova. Pored toga što pčela djeluje analgetski, ona djeluje i umirujuće. Kod raznih vrsta nervnih obolenja. Znači, kod raznih vrsta nervnih obolenja. Ubod pčeli oslobađa aktivnu supstancu histamin koja povećava propusnost kapilara za leukocite i druge proteine kako bi se mogli uključiti u borbu protiv stranih tijela. Pčelinji otrov u sebi ima 80 do 100 raznih sastojaka. Osnov je što je on analgetik. Nažalost, pčelica umire. Međutim, ipak je to pomoć jednom čovjeku i bolje da primi i ovu dozu otrova koja se koristi kao serum, nego da koristi injekcije koje baš i nisu dobre jer ostavljaju loše tragove i na naš organizam i na nas kao ljude. Zasniva se na principu oslobađanja aktivne supstance histamina koji onda djeluje na otok i zagrijavanje tkiva, nekad napravi štetu ako slučajno pčela ubode na lošem mjestu, na blizu disajnih puteva, oko i blizu krvnog suda, pa taj otok začepi jednostavno neki od tih sistema, a u ovom slučaju mislim da koristi kao i zasniva se na principu oslobađanja toplote kao i dobar dio masti koje se primjenjuju lokalno. Pacijent kaže da je izuzetno zadovoljan terapijom, a da je počeo na ljekarsku preporuku. Pa duže vremena sam bio na liječenju, liječio sam se bubrezi, živci, srce. Međutim, kad sam počeo, doktor Stojaković je rekao da je pčelinji proizvod jako zdrav i sa komšijom sam počeo tu da koji ubod, osjećao sam se puno lakše, jednostavnije i onda smo povećavali pomalo i mogu reći duže godina već to koristim i zahvaljujući mom komši ja sam izuzetno dobar što se tiče zdravlja, sad da ovako samo ostane. Iz početka prevladavao je strah, ali on je nestao kako je vrijeme odmicalo i dalje kontroliše svoje zdravlje kod ljekara. Nalazi su prije pokazivali vrlo loše, međutim sad su nalazi u granicama normale. Znači, još par godina kad to bude, mislim da ću, ako poživim, mislim da će to svesti na jedan standardni nivo kao neki mladić. Ali ovdje nam nije samo potvrđeno da pčelinji otrov pozitivno utiče na reumu, išijas, nervni sistem, nego i na potenciju kod muškarca. U prste, znači radi prokrvljenosti ide u prste, iznad zglobova, ispod ove kosti, u preponu, ispod mošnji i čmara, ide na pubičnu kost i to je to. Pa da vam kažem, ja mogu vam reći da sam imao i problema sa tim, međutim sad to više nema problema. Kako sam počeo sa ovim djelovanjem, to se sve
nekad je bilo i ne može se i može se, sad uvijek može se. Ljekari kažu proizvod koga ima najmanje, on je na cijeni. Kod pčela to je propolis, zdravlje naravno i med, a kako smo vidjeli i pčelinji otrov, ako se koristi pod kontrolom stručnjaka.